Da li je dozvoljeno voziti auto sa sjedištima od svinjske koži, nositi cipele, jaknu svinjske koži? Svinja kompletna je nečista. Svinja kompletna je nečista. Tako da i njena koža nečista. Vodila je se jaka rasprava među islamskim učenjacima da li se može e, očistiti koža svinska štavljenjem. Allah najbolje zna da je ispravno mišljenje da se ne može koža svinjska očistiti štavljenjem jer je to nešto što je u osnovi nečisto. Nije to nešto što je čisto pa da bi ga mi znači, uzeli oprali pa ga očistili. To je u osnovi sam dotic, dodirivanje bilo kojeg dijela svinjetinje je nečisto tako da po mišljenju velikog broja islamskih učenjaka, znači čak štavljenjem kože, svinska koža i dalje ostaje nečista, tako da samim tim bilo koji znači, doticanje svinske kože ili konzumiranje te kože u smislu da čovjek nosi jaknu, da nosi cipele, pa čak i znači, sicevi u autu treba to znači da čovjek ne radi. <hled>